Bugari su velike. Ne mogu sa sigurnošću tvrditi, ne želim špekulirati sa brojkama, ali pretpostavljam sigurno možda 15 ili 20 nekakvih NGO-a egzistira unutar. Na poziv evo CMS-a smo došli na ovo druženje što me veseli, gdje smo se skupili sa raznih strana sa namjerom da detektiramo ko su sve aktivni, neki sudionici, aktivni građani u Dugavama, bilo da žive u Dugavama ili da rade u Dugavama, pa da vidimo kako se možemo povezati, na koji način možemo i druge motivirati da postanu nešto aktivniji građani, da ih potaknemo na druženje, na nekakve ideje u smjeru dobrobiti zajednice. Najčešće krene jedna osoba. Ako su već dvije, super. Ako je tri, puno šaka brade. U suradnji možemo napraviti neke konkretne stvari. Vi, ako idete samo fokusirati se da ne vladine udruge organiziraju tu priču, imate ogroman problem jer nemate novca. Isto tako možemo vidjeti što je ono što umirovljenicima fali, što je ono što tinejdžerima fali, što, na koji način možemo uključiti štićenike doma za mladež u Dugavama za koji ne znamo da postoji, nekako je na margini, na koji način možemo uključiti i upoznati recimo stanovnike Porina jer oni su također stanovnici Dugava, susjedi naši, a do sad nismo baš imali neku platformu gdje se jednim drugima možemo predstaviti. Word humanitarian is the crucial one. But I suggest that we speak today in English because we have a guest from Afghanistan, Aziz. Welcome. Jel do sada smo radili sa samim tražiteljima azila izbjeglicama u Porinu i na taj način smo u stvari prepoznali neke ljude gdje smo shvatili da je važno da oni nešto podijele s nama, ne samo da slušamo da oni slušaju nas, nego da oni nešto podijele s nama. I nakon što smo radili sa ljudima koji donose odluke na lokalnoj razini u Dugavama, ovo je bila prilika da kroz ovaj seminar polaznici i polaznice mirovnih studija čuju iz prve ruke zašto ljudi odlaze, što se dešava u njihovim zemljama i kako u stvari zajedno možemo raditi na tome da učinimo svijet boljim. It's kind of hopeful that people are getting educated every day. The young generation, they are going towards a proper direction. Today we have already 8 years passed since the war in Syria started. And we all us from Syria had already realized that this war is killing everyone there in Syria and had created nearly 11 million of refugees inside Syria and outside Syria. And now since the war had reached... Mi smo bili misli da sad je dobar vrijeme za napraviti mali kao prozvet za solidarnost za sirijske žrtve. Da ljudi u Hrvatskoj znaju da još ima rat u Sirije. Nadam se da ću biti i više otvoreno, više solidarnost za sirijske ljudi u Hrvatskoj. What we are standing here is more or less the people of Syria who are mostly suffering from everyone else. And it's also to note that this, so people maybe here in Croatia have the idea why refugees are coming here. I ovaj cijeli dio imanja vam je zajednički. Znači to što sam rekao da smo potpisali ugovor i dolje su vrtovi. Svi da sad vidite gdje je prolazio bager. Danas smo na recikliranom imanju. To je projekt stvaranja ekosocijalnog edukacijskog centra Udruge Zelena mreža aktivističkih grupa. Reciklirano imanje funkcionira kao prostor gdje ljudi stvaraju svoje privatne objekte za privatan život, ali funkcionira kao javan prostor za edukaciju o održivom življenju i permakulturi. I danas na imanju završavamo na mirovnim studijima kolege Globalno društvo i održivi razvoj, gdje se zapravo bavimo na koji način učiniti naš svijet boljim, da je on pravedniji, da je on solidarniji, da je humaniji, ali da je održiviji, da je odgovorniji i prema resursima, jedni prema drugima, ali i prema budućnosti. Bojkot je jako teško za radit, pogotovo dugoročno. I bojkot je pitanje koliko imaju danas smisla ako ne date alternativu.
Znači, ok, neka to nećemo biti u stanju, nećemo možda, ali puno ćemo se više približiti uspjehu ako kažemo, gledajte, nemojte ovo, možete ovo. I mi se dosta bavimo između toga na koji način, s jedne strane, s aktivizmom spriječiti da ne nastane veća šteta, ali i kroz koje dugoročne procese ili strukture koje stvaramo, ponuditi tu konkretnu alternativu. Da li to bile nekakve prostori kao što je naš edukacijski centar, da li to bile neke sigurne kuće, obrazovni programi koji dugo traju, kulturni centri u gradovima. Znači, to su sve prostori koji nam trebaju i kroz koje onda mi zapravo na svakodnevni način pokazujemo kakav je taj drugačiji svijet koji je moguće.